Slatko jelo, kolač ili poslastica najbolji je završetak svakog objeda. Zato mu se većina ljudi, a ponajviše djeca, vesele. Često im je slatko jela nagrada za normalno pojedini obrok drugih jela, kojim i možda nije bio po volji. Pa nije ni čudo, jer slatka jela, naročite torti i kolači, ne privlače samo ukusom, već i vanjskim izgledom, a što je još važno, ta su jela lako probavljiva. Kuhana slatka jela. Kuhana slatka jela mogu se pripremiti kuhanjem u vodenoj kupelji, kuhanjem u mlijeku i kuhanjem u vodi. Kuhana slatka jela treba odmah servirati, jer ako dulje stoje, nisu ni dobra ni tečna. Svi su ovi recepti prokušani, samo moramo upozoriti da je potrebno, osim recepata, prethodno pratiti i općenite upute koje predstoje svakoj vrsti kolača ako se hoće postići potpun uspjeh. Mnoga slatka jela mogu se servirati gostima i kad nisu svečane zgode. Domaćice, koje su preopterećene radom u kući i izvan kuće, služe se danas gotovim i polugotovim proizvodima prehrambene industrije, jer u vrlo kratkom roku mogu prirediti više jela. No moramo naglasiti da time nije zadovoljeno suvremenoj prehrani i da se ne smiju iz svakodnevne prehrane izostaviti slatka jela, a povremeno treba uvrstiti u jelovnik torte i kolače koji se uz propisan način prehrane ne mogu potrošiti za jedan obrok, nego se moraju rasporediti na više obroka. Pečena slatka jela. Ova jela prave se od smjese izmiješane od mlijeka, brašna i jaja u takvom omjeru da se može lijevati. Temeljna je namirnica u ovoj smjesi mlijeko. Potrebni su dodaci brašno i jaje, a sve ostalo je za poboljšanje. Palačinke su mekani, tanki mlinci koji se ispeku na dobro omaštenoj tavi od posve rijetke smjese. Za 4 osobe uzima se 3 decilitra mlijeka ako za osobu dostaju 2 palačinke. Na 3 decilitra mlijeka računa se otprilike 15 deka brašna, a dovoljno je jedno jaje. Obično se u palačinke stavlja jedno jaje, no ako želimo da palačinke budu posve lagane, treba u tijesto razmutiti samo žumanjke, a od bjelanjaca istući snijeg, pa ga kasnije polagano umiješati u tijesto. Ako se stavi cijelo jaje, može se staviti 1 gram sode bikarbone da ne bude žilave. Pri pravljenju ove smjese treba paziti da se najprije izmiješa malo jaja i malo brašna. Doda malo mlijeka, zatim opet brašna i opet malo mlijeka, tako da se od brašna ne naprave grudice. Od glatko izmiješane smjese peku se palačinke u limenoj crnoj tavi, tako da se u tavi najprije ugrije mast ili ulje. Suvišak masnoće se odlije, a zatim se malom sipačom ulije u tavu smjesa, koja se mora tanko razliti. To se postigne na taj način da se tava okreće dok se smjesa jednako po cijeloj tavi ne razlije. Zatim se stavi na vatru, ispeče na donjoj strani, okrene i peče na drugoj strani. Da se palačinka može lako okrenuti, treba je nožem okolo oblijepiti i žlicom uliti ispod palačinke malo vruće masti ili ulja. Tavu treba malo protresti, palačinku nožem ili lopaticom okrenuti. Početnice mogu sebi pomoći poklopcem ili limenim tanjurom, tako da poklopac stave na palačinku i tavu okrenu. Palačinka ostane na poklopcu, sklizne natrag u tavu da se i na drugoj strani prepeče. Za drugu palačinku treba ponovo uliti mast ili ulje na tavu, dobro ugrijati, suvišak masnoće odliti, a zatim opet sipačom uliti smjesu. Palačinke su bolje što su tanje i mekanije.
Čajni kolačići. Čajni kolačići moraju biti posve maleni, jednaki i što ljepše i urednije napravljeni i ne pretvrdi da se ustima lakše omekšaju. Čajni kolačići priređuju se uglavnom od prhkog tijesta i smjese od maslaca, koja se može štrcati, ili smjeste od badema, lešnjaka ili oraha. Čajne kolačiće dobro je spremati u staklene, porculanske ili limene kutije, da ostanu što duže svježi. Njih serviramo na raznim zdjelama, slažemo ih po vrstama, veličini i boji, da su na izgled što ljepši. Poslastice. Poslasticama nazivamo ona slatka jela koja po svom sastavu su bogata, po načinu pripremanja komplicirana, a po izgledu dotjerana ili raskošno uređena. Od svih jela, slatka jela najviše pokazuju koliko su pažljiva i točno priređena. Osobito ona koje se serviraju komadima, jer tu ne treba samo izvježbana ruka, već i oko. Svi komadi treba da budu jednako veliki i jednako izrađeni. Za priređivanje nekih slatkih jela možemo se poslužiti raznim pomagalima, izrezivačima, strojevima, štrcaljkama. Pa tko ima ova pomagala, može i s manje spretnosti polučiti odličan uspjeh. Konfekti. Konfekti su sitne poslastice koje se serviraju uz crnu kavu ili kasno iza večere uz koktel ili se ponude posjetiocima koji su došli na kratak razgovor, a nisu bili pozvani. Za takve prigode treba domaćica uvijek imati malo konfekata na zalihi. Konfekti se stave u malu zdjelicu, a uz to se serviraju mali tanjurići. Ako domaćica ne posjeduje tanjuriće od finog porculana, naći će u našim prodavaonicama keramike i porculana veoma prikladan pribor za konfekte. Među konfekte pripadaju i razni bomboni koji se mogu napraviti od marcipan smjese, grilaš smjese ili krokat smjese i nogat smjese. Na obiteljskim svečanostima razveselit će domaćica svoje ukućane raznim poslasticama, a pripremit će ih i kad pozove goste. U današnjim prilikama malo se tko poziva na svečani objed. Najčešći su pozivi na užinu, večeru ili poslije večere na koktel party, pa se tom zgodom gosti poslužuju raznim zakuskama i poslasticama. Kod poziva na večeru ili poslije večere, kada su pozvani odrasli, uvijek je bolje pripremiti manje, ali s pažnjom i ukusno, nego mnogo uz velike materijalne žrtve i pri čemu se domaćica preopterećuje. Gosti će se bolje osjećati ako budu skromnije posluženi, jer će moći lakše uzvratiti poziv. Što veća jednostavnost potrebna je zato što u većini slučajeva domaćica mora sve sama pripremati, a kad gosti odu i sama pospremati. Drugačije je kod raznih proslava, zaruka, vjenčanja i slično, jer domaćici onda još netko pripomogne da može pripremiti bogate poslastice. Jela povremene prehrane jesu razna sladokusna jela i razne poslastice, kao na primjer torte, suhi kolači, konfekti, kreme, voćne salate i slično. Pa domaćica mora znati birati koja jela odgovaraju njezinim prilikama, vrsti poziva i broju gostiju. Ni kod jednog poziva ne smije domaćica zaboraviti da za fine poslastice mora biti i ukusno prostor stol koji odgovara svečanosti za koju je postavljen.